želim te shvatiti. Zašto si na križu razapet bio? Što si sa time postići htio? Je li to ludost ili je mudrost? Ja slaba ne mogu razlučiti to, Isuse moj. Krunicu molim, kada je petak, kod riječi onih koji je za nas razapet bio. Zastajem, motrim, zamišljam, gledam. Najviše gledam tvoju ruku probodenu, a prema meni raširenu. I usne duha moga prislanjam ti na dlan. Ljubim ga, plačem i osjetim oproštaj. A onda se otvori mlaz krvi i vode iz srca tvog milosrdnog. A onda u duhu kao malo dijete uđem u to srce ranjeno, zagrlim ga i osjećam se sigurno. Isuse, uzdam se u tvoje milosrđe.